Da li se vaša kuća, stan ili firma nalazi na području koje je izloženo riziku od poplava, klizišta ili drugih opasnosti? Posjetom web stranici www.drasinfo.org možete brzo i jednostavno saznati ove informacije na vašem mobilnom uređaju ili računaru. Klikom na prozor Stanovništvo pristupa se informacijama. Aplikacija se učita sa prozorom za odabir lokalne zajednice koju želite provjeriti. Možete odabrati prikaz opasnosti u više slojeva: poplave, klizišta i zemljotresi. Informišite se na vrijeme, spriječite štetu, zaštitite svoju imovinu, gradite znajući rizike.